Lijepi pozdrav poštovane slušateljice i cijenjeni slušatelji. Još jedno izravno predstavljanje pred nama u programu Kupreškog radija. HDZ Bosne i Hercegovine, a sa nama u studiju su predsjednik Županijskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, gospodin Dragan Konta, i nositelj liste za Županijsku skupštinu HDZ-a Bosne i Hercegovine. I treći na listi HDZ-a Bosne i Hercegovine, gospodin Stipe Galić. Lijepi pozdrav, dobro mi došli u studio Kupreškog radija. Lijepi pozdrav vama i svim slušateljima radija Kupresa. Hvala vam lijepa na pozivu i na učinjenom vremenu i prostoru da možemo progovoriti na temu izbora koji su pred nama. Nekoliko riječi u programu našeg radija, odnosno Kupreškog radija. Evo prilike, Dragane, nekoliko rečenica za uvod, kažemo o listi, odnosno o ljudima koji će predstavljati HDZ Bosne i Hercegovine ovaj puta na općim izborima, pa evo vaših uvodnih nekoliko rečenica, koji su to sve ljudi, a kasnije ćemo se vratiti na sve razine i progovoriti nešto više o svim važnim dijelovima ovih općih izbora. Hvala vam, pa evo kao što ste već rekli, ja sam Dragan Konta, nositelj sam liste, županijske liste Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine za Skupštinu Hercegovinske županije. Pored toga, na našim listama za zastupnički parlament Skupštine Bosne i Hercegovine je nositeljica liste Mira Vujeva, za zastupnički parlament, za zastupnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine nositelj na listi je Karlo Nevistić, i svi ovi drugi ljudi koji su na listi sa nama su u biti sve novi, mladi, obrazovani ljudi koji do sada i nisu bili na listama, ali naše razmišljanje kad smo i sačinjavali ovakve liste je da je došlo jednostavno vrijeme da na svim listama je potrebno uvoditi nove, mlade, obrazovane ljude, jer smatramo u svemu ovome, u situaciji u kojoj se našla Hercegovinska županija, da istinske promjene možemo napraviti samo sa mladim ljudima. Sve ovo što se dešavalo kroz ove godine u Hercegovinskoj županiji, kad smo došli u poziciju da smo jedna od najnerazvijenijih županija, očito je da je potreban jedan iskorak, a ono što je nama vrlo bitno bilo je ta podijeljenost unutar hrvatskog naroda u našoj županiji, za koju uistinu smatramo da do pomirenja i novog zajedništva nije moguće baš doći sa ljudima koji su učestvovali u svim ovim podjelama unutar hrvatskog naroda. Zato ste vi odlučili podmladiti liste na županijskoj ili svim drugim razinima? Pa vi vidite u našoj kampanji... Koliko se ja to razumijem? Da. Pa vidite da mi u našoj kampanji upravo forsiramo to hrvatsko zajedništvo, jer bez zajedništva hrvatski narod je na ovim prostorima, a osobito u Bosni i Hercegovini, sigurno gubitnik. Prema tome, ono što je uistinu neophodno, to je uvođenje tih mladih ljudi, promjena politike, moramo imati svi nekako više osjećaja za svoj narod, da ga na kraju povedemo u jedan novi put, put prosperitetne budućnosti, a ne podjela, jer nažalost sa svim ovim podjelama dolazimo u pozicije da svakim danom hrvatski narod je sve malobrojniji na ovim prostorima, faktički demografski nestajemo, a politički postajemo nacionalna manjina. Da. Gospodine Galiću, evo nekoliko rečenica o sebi, kuprešaci vas znaju, ali budući da se Kupreški radio čuje malo šire, pa evo nekoliko rečenica o vašoj osobnoj karti, gdje ste sada, što ste, ljudi vas znaju kao djelatnika radija Kupres i ravnatelja radio televizije Herceg Bosna. Evo, to je možda i dovoljno reći o ovom današnjem predstavljanju. Mene na listi kao kandidata na listi Hrvatske demokratske zajednice na poziciji broj 3, 74. godišta, otac dvoje djece, obitelj živi u Kupresu cijelo vrijeme, 17 godina na Kupreškom radiju u funkciji jedno vrijeme tehničara, kasnije voditelja programa, na kraju i kao ravnatelja, nakon toga 8 godina na čelu radio televizije Herceg Bosna i mogu se pohvaliti da u mome ovom drugom mandatu, hvala Bogu, radio postao televizija. Tako je, ali treba tu reći jednu važnu stvar. Dakle, radio televizija Herceg Bosne kao takva postoji od svoga osnivanja. S tim da u mome mandatu ovom drugom je pokrenut još i televizijski program.
Dakle, radio televizija Herceg Bosna je bila i ranije, međutim i danas dani je tako, samo što evo, osim radijskog programa emitira i televizijski program i to je jedini medij toga tipa na prostoru Bosne i Hercegovine koji emitira program na hrvatskom jeziku, ako govorimo već o radioteleviziji kao takvoj. Zadnje dvije godine se bavim privatnim poslom ovdje u Kupresu, dakle nisam angažiran ni u kakvoj javnoj instituciji. Tu sam, evo, moja odluka da budem na listi Hrvatske demokratske zajednice je ta, zato što je to moje. Želim naprosto biti tu i dati svoj doprinos ukoliko budem u prilici kao zastupnik u našoj skupštini. U svakom slučaju taj nekakav moj prethodni rad mi daje legitimaciju da ću tako nastaviti raditi ako mi naravno naši slušatelji, prije svega misli na prostor Herceg-Bosanske županije, daju za to povjerenje. Ja ću sad zamoliti gospodina Kontu da nam malo pojasni stavove Hrvatskog narodnog sabora, odnosno i liste za višu razinu. Evo i ta pozicija predsjednika, gospođa Borjana Krišto je kandidat za hrvatskog člana predsjedništva BiH. Nedvojbeno, velika većina stranaka je taj prijedlog Hrvatskog narodnog sabora prihvatila, pa možda nekoliko rečenica i o tome stavova vaše stranke. Pa ćemo se onda vratiti na ovu županijsku razinu koja nam je sada posebno interesantna. Pa evo, hvala Bogu, po prvi puta Hrvatski narodni sabor izlazi sa jedinstvenim kandidatom za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. To je evo, naša sugrađanka, naša žiteljka sa prostora Herceg-Bosanske županije, gospođa Borjana Krišto, što bi svima nama na prostoru ove županije trebalo biti na jedan način i ponosa, ne uvreda. Ono što je vrlo bitno, znači očito je da je svijest hrvatskog naroda podignuta na puno višu razinu, jer vidimo da ukoliko nastupamo sa više kandidata za hrvatskog člana predsjedništva dolazimo u poziciju da bivamo preglasani. Ovaj put imamo sasvim dovoljno svijesti, izašli smo sa jednim jedinstvenim kandidatom i bez obzira ko da je taj kandidat, hrvatski narod na prostoru Bosne i Hercegovine, a uz pomoć dijaspore hrvatskog naroda iz Republike Hrvatske i drugih dijelova Europske unije, mi moramo doći u poziciju da sa maksimalnim brojem glasova damo povjerenje gospođi Borjani Krišto, hrvatskom članu predsjedništva, i da ovaj put dođemo u poziciju da uistinu imamo člana predsjedništva iz hrvatskog naroda koji će biti biran glasovima hrvatskog naroda, da ne da nam je on nametnut. Stoga uistinu vjerujem da svi mi, bez obzira na političku opredijeljenost unutar hrvatskog naroda, ne možemo imati dvojbe kome ćemo dati ovaj put svoj glas. Dakle, to je iznimno važno da se da sve maksimalno, mada opet po brojnosti, po tim popisima birača, teoretski postoji mogućnost da još jednom bude Komšić, ali vi ste za to da se da sve od sebe, da to tako ne bude, ali... Teoretske mogućnosti postoje, dakle, ali mi moramo dati svoj maksimum da pokažemo u biti da je hrvatski narod jedinstven, da stoji iza kandidata koji želi imati hrvatski narod izglasan glasovima hrvatskog naroda, a ne da nam on bude nametnut. Svako drugo razmišljanje je neprihvatljivo i za mene, a trebalo bi biti za kompletan hrvatski narod. Gospoda Galiću, jeste vi imali se nešto osvrnuo? Naravno, kad je u pitanju hrvatski član predsjedništva u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, neizmjerno je važno da to bude kandidat kojeg mi izaberemo. Nema veze kako se on zove, koje mu je ime i prezime. Kad je u pitanju gospođa Borjana Krišto, kao jedini kandidat Hrvatskog narodnog sabora za to mjesto, važno je reći nam ako prešacima da je Borjana i naša počasna građanka. Pa bi trebalo i iz te razine razmišljati kad budemo u nedjelju glasovali i podržati nju za kandidata, odnosno za člana predsjedništva. Ja ću navesti dva primjera. U prošlom mandatu Željka Komšića, koji je dobio toliko glasova bošnjački koliko je dobio i postao hrvatski član predsjedništva i oteo praktično nama, ukrao tu funkciju. Dvije stvari su možda zgodne za napomenu da kuprešaci shvate kolika je uloga člana predsjedništva. Često puta oni koji žele to bagatelizirati kažu član predsjedništva i nema baš neke ovlasti. Evo na primjer jedne. Prije izbora Željka Komšića, veleposlanik u Rimu je bio naš Livnjak Josip Gjelo, koji je bio prethodno ravnatelj muzeja na Gorici. Nakon što je Komšić izabran, Gjelo je smijenjen ekspresno i na njegovo mjesto je stavljen, dakle, u ime Hrvata, pri Svetoj stolici, pravoslavni pop.
Dakle, rugaju se ljudi s nama. Istog razloga treba dobro razmisliti u nedjelju što ćemo učiniti. Primjer broj dva, svi smo upoznati sa izgradnjom Pelješkog mosta. Željko Komšić je podržao Džaferovića u predsjedništvu da ide BiH sa tužbom da se most ne izgradi. Tada je Milorad Dodik kroz Narodnu skupštinu zaustavio tu njihovu akciju. Da je bila naša Borjana ili naš Dragan Gore koji je bio kandidat za člana predsjedništva, to se ne bi dogodilo, to ne bi bilo ni tema. Zato je neizmjerno važno, još jedan put ću ponoviti, podržati našeg kandidata, kako god se on zvao, za člana predsjedništva, jer će to biti naš član predsjedništva kojega smo mi izabrali, koji kasnije imamo pravo i kritizirati. Ja. Najgora je stvar ako dio naših ljudi, pogotovo mlađi ljudi koji su mojih godina i mlađi od mene, ne iziđu u nedjelju na izbore pa ne podrže nikoga. Onda bojim se da ćemo biti u problemu. Gospodine Konta, vratimo se malo na županijsku razinu, odnosi unutar županije i što je tu ključno po vama mijenjati. Evo, vi ste dosta iz pozicije iz Livna, iz grada Livna, iz općine Livno, u mogućnosti to komentirati pa da vidimo te ukupne odnose, što će se promijeniti ako građani izaberu HDZ Bosne i Hercegovine i pobijedite na izborima. Što je ključno što ćete promijeniti u tim odnosima, političkim odnosima unutar naše županije? Dosta je ti bilo podjela, evo sami ste ih spomenuli, rekli ste da i stari kadrovi i unutar vaše stranke nisu u stanju vratiti jedan mir i povjerenje međusobno. Pa pogledajte, sve ove godine u kojima dolazi do promjena unutar hrvatskog naroda, osobito evo unutar HDZ-a, kad imamo toliko slučajeva da ključni ljudi unutar HDZ-a napuštaju HDZ i osnivaju druge stranke. Pod uvijek nekim izlikama da je nepotizam unutar HDZ-a, da nemamo transparentnosti unutar HDZ-a i svega toga, a sve te godine upravo ti ljudi su bili ključni ljudi unutar HDZ-a. Danas imamo jednu situaciju kad smo toliko podijelili ovdje hrvatski narod na prostoru naše županije, evo uzet ću samo za primjer općinu Glamoč. Gore imamo potencijalno neki 400-450 glasača ispred reda hrvatskog naroda, a 6 stranaka sa hrvatskim predznakom je participirano tim prostorima. Mislim da je to jedan pokazatelj gdje mi ne pokazujemo u biti zajedništvo niti borbu, istinsku borbu za hrvatski narod, već idemo osobito u osobnim interesima za ostvarivanje nekih svojih osobnih prava i povlastica koje nam daje politika, a ne u istinu da se borimo za hrvatski narod. Ukoliko i ako pratite ovo našu kampanju sve ovo vrijeme, znači kroz ovih 15-20 dana, upravo Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja poziva na zajedništvo i jedinstvo u kompletnim ovim izborima. Želimo da idemo u tradiciji zajedništva, a ne podjela, i sve ovo što se dešavalo u prošlom periodu kad pojedine stranke, u biti pojedini predstavnici stranaka ističu da Borjana Krišto kao kandidat za člana predsjedništva nije njihov kandidat, nije njihov izbor, ili čak pojedine stranke koje nisu unutar HNS-a da izjavljuju da je za njih potpuno isto glasati za Borjanu Krištu ili Željka Komšića, onda dolazimo očito u jednu poziciju da vidimo da se hrvatski narod na prostoru Herceg-bosanske županije ne nalazi baš u dobroj situaciji. Upravo isti razloga mi idemo u tome smjeru i vjerujemo da će hrvatski narod prepoznat to naše zalaganje za jedinstvo, za nacionalni interes, a i sve drugo što je vezano za gospodarstvo, gospodarski i demografski oporavak na ovim prostorima, koji je jedino moguće ukoliko budemo više jedinstveni, pokažemo više zajedništva i pokažemo u biti volju da se borimo za narod, a ne za sebe. Evo sad, recimo, gospodine Galiću, ta medijska slika, koliko je ona dobra u ovom trenutku? Vi ste bili, evo, do prije 2 godine ravnatelj radiotelevizije Herceg Bosna. To je jedan projekt gdje konačno hrvatski narod pokušava imati svoj medij na hrvatskom jeziku. Oni svi pokušaju preko sustava, preko države, preko Federacije Bosne i Hercegovine nisu urodili plodom. Vaše mišljenje o tome i medijska slika unutar naše županije,
kako bi se izbjeglo ovo što gospodin Konta govori da mladi čovjek kaže da je sve jedno, a Borjana Krištova, Željko Komšić, mislim kako će biti sve jedno. Naravno da ne može biti sve jedno i nije bilo i niti će ikada biti sve jedno. Ako govorimo o medijima, generalno nas Hrvata u Bosni i Hercegovini, ta priča je dobro započela. Po meni je treba samo dalje razvijati. Ako govorimo konkretno o projektu Radio Televizije Herceg Bosne, to je projekt jedan koji je osmišljen, dobro je koncipiran iz razloga jer su sve naše općine, županije u velikom omjeru preuzele osnivačka i upravljačka prava Radio Televizije Herceg Bosne, što je legitimira kao našu zajedničku nacionalnu televiziju u BiH. To dakle, projekt je dobro započeo, ja se nadam razvojem digitalne televizije da će taj program Herceg Bosne se moći vidjeti i na zemaljskoj mreži unutar cijele BiH, jer ne zaboravimo, jedino BiH i Kosovo još uvijek nisu završili proces digitalizacije, a krajnji rok je bio za razinu Europe 2012. godine. Dakle, puni 10 godina kasnije digitalizacija u Bosni i Hercegovini. Što se tiče medija na razini naše županije, pored... Sačekajte malo, ja bi samo još ovo da mi dopunite. Zašto ne bi, recimo, zakonski okvir može postati, postaće vjerojatno da se iz pretplate financiraju ti javni emiteri, zašto ne bi mogla Radio Televizija Herceg Bosna, zašto to mora plaćati sam hrvatski narod svoj, dobro ga da ga ima, ok, da se ne bi krivo razumjeli, ali zašto ne bi se i dio tog kolača slivao u kasu Radio Televizije Herceg Bosna koja je onako muči muku sa financijom? Niko sretniji od mene kao ravnatelja u vrijeme dok sam obnašao tu dužnost na Radio Televiziji Herceg Bosna i gospodin Kontas jednog drugog naslova je bio uključen u cijeli projekt i pomagao da u našoj županiji Radio Televizija Herceg Bosna se nametne kao nacionalni medij i da bude vidljiv kroz proračune naših općina i gradova. Zašto ne bi? Barem ima jedan razlog. Tri puta je do sada bio u proceduri zakon u izmjenama i dopunama zakona o javnom RTV sustavu na razne BiH i svaki put je definirano bilo uvođenje programa na hrvatskom jeziku. Dva puta bošnjački zastupnici su rekli da je njihov vitalni nacionalni interes da mi to ne dobijemo, a treći put u parlamentu, gdje sam i sam bio jedan od svjedoka, su izmislili na nekakvom tehničkom tamo problemu da nije zakon prošao nekakva povjerenstva pa su ga maknuli. Zakon kad se makne iz parlamentarne skupštine, iz procedure, on ne može određeno vrijeme više doći na dnevni red, nakon toga dođu izbori lijevo desno i ništa se ne dogodi. I tako nas 15 godina razlače da bi televizija Herceg Bosne bila financirana kako je normalno u cijelom svijetu iz RTV pristojbe, tada treba napraviti jednu krovnu organizaciju koja se zove korporacija koja će ubirati pretplatu i dijeliti tu pretplatu na sve javne emitere, u ovom slučaju na 4. Međutim, korporacije još uvijek nema iz razloga jer ovim ljudima u Sarajevu to ne odgovara. U tom slučaju RTV pretplatu ubire federalna televizija i onda mrvice daju BHRT-u. A ovih dana sudske tužbe idu prema građanima. Evo, baš nekoliko ih se ovih dana javilo za to. Ajde sad vratimo se to u županijskoj razini. Što ste tu? Dakle, emitiranje kao kategorija, odnosno javno informiranje je županijska kategorija, jednako kao i obrazovanje, jednako kao i kultura. Moje mišljenje je da je krajnje vrijeme da se kroz županijsku skupštinu, odnosno prije toga kroz vladu, uputi u proceduru zakon o informiranju. Tim zakonom treba definirati nekoliko stvari. Prva je način ubiranja pretplate, druga je način osnivanja, pa i županijske televizije, treća, odnos prema našoj krovnoj televiziji Herceg Bosne i četvrta, potpora lokalnim glasilima, potpora lokalnim javnim medijima i zašto ne bi naša županija imala i javni jedan portal koji će biti financiran sa naslova naših zajedničkih sredstava. Dakle, to kroz županiju se može napraviti. Županija Tuzlanska je taj dio priče već završila. Oni su temeljem svoga zakona osnovali kantonalnu televiziju Tuzle. Zašto ne bi to naša županija učinila? Evo, jedna od prvih među 4 hrvatske županije. Dobro, ajmo mi sad još malo prema gospodarstvu. Ako nema ulaganja, sam proračun ne može biti lokomotiva razvoja jedne županije. Prihodi u proračunu su se nešto povećali posljednjih nekoliko godina i promjenom zakonskog okvira. Vi to, Konta, dobro znate. A sad nam zanima gdje su te investicije i u koje sektore bi trebale one biti poboljšane da se stvari preokrenu i ova demografija koja je katastrofalna doista preokrene. Jer ako ljudi nemaju što radi, kako ćete ih zadržati i u Livnu i u Kupresu i u Tomislavgradu i u Glamuču, Grahovu, bilo gdje? Pa upravo tako. Demografska revitalizacija i populacijska politika su oslonjene jedino vezano za gospodarski rast i razvoj. Ukoliko nemamo gospodarskog rasta i razvoja, pomaka ne možemo napraviti, niti je bilo koji pozitivan trend moguć.
Kada pogledamo Hercegovačku županiju i prirodna bogatstva kojima raspolažemo, pa i prirodne ljepote, svima je nama jasno da potencijala imamo i oni smjerovi u kojima bi trebalo naše gospodarstvo ići je apsolutno definirano. Stočarstvo, poljoprivreda, šumska bogatstva, obnovljivi izvori energije, turizam i vodopotencijali. Ukoliko pogledamo mogućnosti, znači razvoja, one su uistinu ogromne i postavlja se onda samo jedno jedino pitanje: zašto nam gospodarstvo ne raste? U tom segmentu trebalo bi se osvrnuti na više prostora, prije svega na mogućnosti i usluge koje poduzetnicima u tome segmentu dajemo. Prije svega javna uprava, koja je uistinu kod nas malo komplicirana, i previše administracija koja je preobilna, i nakon svega toga mi stvaramo jedno pozitivno, negativno pozitivno ozračje za bilo kakve investitore na ovim prostorima. Ovih dana smo imali prilike i da i slušamo i gledamo po portalima, čak i na TV-u, određenim pokušajima sprečavanja određenih gospodarstvenika da u tome pravcu djeluju, i kad su u pitanju koncesije i kad su u pitanju druge investicije na našim prostorima. Znači, dolazimo u jedan prostor gdje uistinu stvaramo negativnu sliku za bilo kakvo investiranje, bilo kakav napredak u gospodarstvu u našoj županiji. Naš stav je da se tu moramo uistinu rekuperirati, napraviti jedan uistinu plan koji će ići u smjeru razvoja gospodarstva, ne u ovome sad ozračju koje mi imamo, jedno znači plenarsko političko ozračje gdje uvijek tražimo podobne ili nepodobne gospodarstvenike, gdje imamo poziciju da je upošljavanje apsolutno netransparentno. A podobni i nepodobni, bo u svakom slučaju to ne bi trebalo biti, naročito kod zapošljavanja, a kamoli kod ulaganja. Upravo taj dio, znači taj dio moramo u politici podijeliti. Gospodarstvo ne može biti uvjetovano političkim odlukama. Taj dio moramo razdijeliti da bi uistinu mogli imati neki pozitivan trend, i naš cilj je upravo u tom pravcu učiniti gospodarstvo neovisnim od politike. Politika treba biti u službi rasta i razvoja gospodarstva, a ne uvjetovanu politiku. Ajmo sad malo, ako nema novca u proračunu, a puni ga gospodarstvo, ili porezni obveznici, školstvo, zdravstvo, policija, to je sve ono što se financira iz županijskih proračuna. Evo, neki su od vaših kolega koji su bili u ovom studiju rekli kako je to dio neke sigurnosti te županije. Ali da bi one funkcionirale, kako to riješite, gospodine Galiću? Zdravstvo, školstvo, prije svega školstvo, kako vi to vidite? Pa zapravo sve je to jako povezano. Ukoliko je dobra gospodarska, znači atmosfera, dobre gospodarske prilike, tada i za ove stvari o kojima govorimo, da, za ove pravce, nema razloga za brigu. Ono što je važno reći možda danas ovdje našim slušateljima, ukupno naše gospodarstvo manje više je vezano za šume Hercegovačke županije. Mi do sada smo imali situaciju da je to u pitanju samo bila eksploatacija tih šuma i to bi bilo sve. Nema nikakve dodane vrijednosti. Ono što bi ja htio, evo, i našim mladim inženjerima kojih ima jako puno u šumama, motivirati da se malo odvaže, da malo krenu u proizvodnju, da krenu u finalizaciju proizvoda od naše baze koje dovoljno imamo, a to je šuma na razne županije. Ja ne mogu vjerovati da u našem Kupresu ne postoji ni jedna jedina firma koja se bavi finalizacijom drvne proizvodnje. U bilo kojem pravcu. Od peleta pa redom. Evo, vidimo danas kakva je kriza za pelet. Nije li tu malo pomogla upravo privatizacija koja je bila loša? Mi smo imali nekada proizvodnju lamperije, sjećate se, papilana na velika u Kupresu. Pa privatizacija je završena prije 20 godina i bojim se da je to sada beskorisno. I ostalo se tamo gdje se bilo. Tako je, beskorisno je govoriti o privatizaciji kao takvoj. Najbolje možda bilo vidjeti ko je privatizirao sve te objekte, koji ih je kasnije prošvercovavao. Evo, ko je švercao te i hale i te proizvodne pogone. Ali ono što mislim da treba naša županija napraviti, treba napraviti jedan razvojni fond iz kojeg će podržati mlade ljude koji imaju poslovnu ideju i pomoći im da krenu u pracu proizvodnje i da krenu u pracu, pa na kraju krajeva, prerade i drveta. Znači, šumarstvo i poljoprivreda naše su dvije glavne grane, turizam u zadnje vrijeme jača pogotovo u Kupresu, ali nema ni turizma bez ove dvije prethodne o kojima govorim.
Gospodine Konta, šta ćemo sa tom županijskom turističkom zajednicom? I neke općinske još uvijek nisu gotove. Tu je zapelo prije 7-8 godina i još se nije riješilo ništa. Pa evo, to je... Samo u jednoj rečenci, jer imamo vrijeme nam ide neumoljivo. Pa to je uistinu jedno dobro pitanje. Ako pogledamo potencijale, turističke potencijale na našoj županiji, oni su uistinu ogromni. Međutim, realiziraju se na samoj inicijativi određeni ljudi bez ikakve bez suporta na razini županije i općina. Nažalost, ti potencijali koji su uistinu veliki, dolazimo u poziciju da iskorištenost tih potencijala je minorna, a uvezanost na prostoru županije je vrlo mala. Znači, ukoliko bi došlo do organiziranja, do osnivanja turističke zajednice na razini Herceg-bosanske županije, mogli bi doći u poziciju da bi turizam mogao biti puno prosperitetniji na našoj županiji, a osobito boravak turista bi bio puno duži na prostoru naše županije ukoliko bi došlo do povezivanja ovih općina i gradova. Gospodine Galči, još malo, ostali ste mi kao malo dužni, vidim da vam... O turizmu, jel? Ne, o turizmu i ovo, kako napuniti proračun da policajac, nastavnik, učitelji budu zadovoljni, što bi tu trebalo? Trebali smanjivati broj škola, učenika, ovo ono, svi kažu da je to velika stavka na koju se troši. Broj učenika treba povećavati, nažalost sam je od sebe već jako tako, pao. Kad je u pitanju turizam, ovo što je rekao malo prije predsjednik Konta, na razini naše županije, Herceg-bosanska županija mora postati turistička destinacija. Dakle, ukupna županija sa svim svojim prirodnim ljepotama i bogom danim fenomenima. Tek onda kad županija bude destinacija, ovaj turizam će ići u pravom smjeru i on će kao takav puniti u dobroj mjeri proračun naše županije kroz one porezne naknade, a izvan porezne, jel, izvan fiskalne. Turistička zajednica je bila pitanje, turističku zajednicu treba podhitno uspostaviti, županijsku kao i općinske, jer je ugašena nam je prije nekih 10 godina iz raznih razloga u koje ja sada ne bi ulazio. Turistička zajednica treba napraviti ovo o čemu mi govorimo, predstaviti našu županiju u onom svjetlu kojem je treba predstaviti sa svim njezinim ljepotama i potencijalima. Tada će i turizam, ne samo zimski kojeg imamo jedino u Kupresu ova 3-4 mjeseca, nego i ljetni turizam koji može obuhvatiti prostor cijele županije i na taj način pomoći i županijskoj proračunu, a i općinskim i gradskim proračunama, kroz ove naknade koje smo malo prije spomenuli. Evo, gospodine Konta, vjerujete li vi da biste mogli iznjedriti to jedno jedinstvo na razine cijele naše županije ako budete u poziciji da vi možete formirati vlast, jedinstvo koje bi bilo prije svega homogeno i ne bi bilo onih antagonizama, Livno, Tomislavgrad, pa onda sve te stvari koje su se događale u prošlosti? Na čemu ga onda utemeljite, ovo? Jedna rečenica, dvije. Evo, ja prije svega moram reći kao branitelj cijeli svoj život njegujem to hrvatsko zajedništvo i borim se za njega i poznajem bit našeg naroda koji uistinu to zajedništvo i želi. Ja sam apsolutno siguran da je zajedništvo moguće, da je ono jedino rješenje u ovom prostoru i vremenu kojem se našao hrvatski narod u našoj županiji, da idemo u svjetliju i bolju budućnost. Uh-huh. Ja bi sad, gospodine Galču, pa mogu nadovezati se na ovu temu. Dakle, Hrvatska demokratska zajednica nakon ovih izbora će sigurno biti jedna od predvodnica u formiranju vlade nacionalnog jedinstva na razini Herceg-bosanske županije, gdje trebamo pokazati stvarno jesmo li narod ili ne želimo biti narod. Ako smo politički narod, onda ćemo se tako, uvjeren sam, i ponašati, a siguran sam i s druge strane da neće biti drugačijeg promišljanja. Gospodine Konta, li vi vjerujete u takvu mogućnost jedne vlade nacionalnog jedinstva unutar ABŽ? Sve ćemo dati u tom smjeru da ona bude. Da. E sad, završna riječ, gospodine Galču, pa ćemo zadnju riječ dati do gostu. Ukratko, poštovani Kuprešaci, poštovani slušatelji Kupreškog radija na prostoru općina Tomislavgrad i Livno, gdje se zemaljski signal može slušati, ja vas pozivam 2.10. izići na izbore, podržite kandidacijske liste naših kandidata od državne do županijske razine, naše kandidatkinje za hrvatskog člana predsjedništva gospođe Borjane Krišto, našu Miru Vujevu za državni parlament, našega Karla Nevištića i listu koju on predstavlja za federalni parlament, županijsku listu koju predstavlja gospodin Dragan Konta. Ako se uozbiljimo, ako svi iziđemo na ove izbore, ja sam
uvjeren da će Borjana Krišto biti član predsjedništva i da ćemo dobiti vladu ovako o čemu smo malo prije razgovarali. Gospodine Konta. Pa evo, svi mi tražimo promjene, upravo HDZ nudi promjene i sa svojim listama. Mogućnost da po prvi puta imamo i mogućnost da izaberemo jedinstvenog člana predsjedništva, gospođu Borjanu Krišto. Nova imena, nove liste, novi kandidati na našim listama su ono što pruža mogućnosti i vjeru da je promjena moguća. Istog razloga ja pozivam sve građane, stanovnike Kupresa i Hercegovačke županije da 2.10. iziđu na izbore, da svoj glas daju kandidatima HDZ-a na svim razinama, jer sam uvjeren da je HDZ ta stranka koja je bila i bit će najjača stranka hrvatskog naroda. Poštovani slušatelji, evo čuli smo što su kazali naši gosti, dakle ispred HDZ-a Bosne i Hercegovine, nositelj županijske liste, gospodin Dragan Konta i treći na listi, gospodin Stipe Galić, bili su u proteklih nešto malo više od pola sata s vama. Ostanite uz Kupreški.